Nakon što smo iz sjemena uzgojili jake i zdrave presadnice, vrijeme je da ih presadimo u zemlju na stalno mjesto. No i tamo im moramo osigurati određene uslove u kojima će one zdravo i kvalitetno napredovati. Kod biljaka sve počinje iz tla, pa tako i njegov sastav mora sadržavati sve što je neophodno za berbu zdravih i obilnih plodova. Zemljište za sadnju najbolje je pripremiti u jesen što se tiče obrade zemljišta i dodavanja prirodnih hranjiva poput stajnjaka te kalcifikacija. No i prilikom sadnje je neophodno dodati određena hranjiva koja će biljci u startu dati sve što joj je potrebno. Već smo mnogo puta rekli da je kvalitetno uhranjena biljka i zdrava biljka. Ona je samim tim otpornija na bolesti i štetnike, pa će i daljnja briga o nasadu biti lakša i jednostavnija. Za još savjeta o uzgoju biljaka svakako zapratite naš kanal kako bi vaš rad bio još uspješniji. A kako bi dobivali obavijesti o svakom novom videu, kliknite i na znak zvonca. Najbolji rezultati u proizvodnji postižu se tamo gdje se paradajz uzgaja na dubokim, rastresitim, dreniranim, to jest vodopropusnim toplim zemljištima, blago okrenutim jugu, da su dobre strukture i bogata hranjivima koja se nalaze u lako pristupačnom obliku. Organska tvar nazvana stajsko gnojivo prirodni je biološki otpadni proizvod od probave raznih domaćih životinja ili peradi. Ova komponenta se koristi za ishranu poljoprivrednih kultura kako bi se povećao njihov prinos. Prema svom sastavu, stajnjak kao gnojivo sadrži vrijedne elemente koje biljke asimiliraju. To su kalij, magnezij, dušik, fosfor, kalcij i drugi elementi u tragovima. Osim toga, stajnjak sadrži i razne bakterije i mikroorganizme, što je vrijedan izvor hrane i energije, potrebne bakterijskoj mikroflori tla. O stajnjaku, njegovoj kvaliteti, načinu i vremenu korištenja smo dosta govorili, pa možete potražiti poseban video o tome, ali i na temu koji stajnjak, to jest nastao od koje životinje, ima određene elemente i za šta se koristi. Pri tome misleći na razliku između kravljeg, ovčijeg, konjskog, svinjskog ili kokošijeg stajnjaka. Drugo prirodno hranjivo koje često koristimo u vrtu je pepeo nastao sagorjevanjem drveta, koji ima velike dobrobiti u uzgoju paradajza i drugih biljaka. Pepeo je hranjivo jedinstvenog sastava zbog prisutnosti fosfora i kalija u obliku koji je lako dostupan za biljke. On sadrži također i kalcij, željezo, magnezij, sumpor i cink. Izuzetak je dušik koji hlapi tokom izgaranja, ali u početnoj fazi stvaranja korijenovog sustava i stabljike za paradajz je potrebna dovoljna količina fosfora i kalija. Nicanjem sadnica fosfor igra odlučujuću ulogu u promicanju intenzivnog rasta korijena. Naravno, jak korijenski sustav osigurati će daljnji uspješan rast, razvijanje cvjetova i ubrzano zrenje plodova. Za potpuno razvijanje mlada stabljika paradajza treba kalij koji je uključen u proces stvaranja stabljike. Tradicionalno se koriste dušično-kalijeva gnojiva, no višak dušika u ovoj početnoj fazi rasta dovodi do naglog hranjenja biljaka te razvoja njene stabljike i listova, odgađajući tako vrijeme plodonošenja i povećavajući izgled za bolesti. Svaki element u pepelu utječe na razvoj paradajza. Bakar poboljšava proces disanja biljke, pojačava metabolizam proteina i ugljikohidrata. Mangan utječe na apsorpciju ugljičnog dioksida. Kalcij sudjeluje u metaboličkim procesima, utječući na njegovu brzinu.
Čak se istraživanjem procjenjuje da ovaj vrijedni proizvod sadrži oko polovine elemenata koji su potrebni za pravilan razvoj paradajza. Gnojidba započinje u fazi pripreme tla za sadnice paradajza. PPO će dodati potrebne hranjive tvari sastavu tla, a osim toga PPO ima alkalnu reakciju dovodeći kiselost tla u neutralne vrijednosti. Ono što je bitno jeste da na sloj stajnjaka i pepela nagrnete tanak sloj zemlje, kako mlado korijenje paradajza ne bi bilo u direktnom kontaktu sa hranjivima dok ne ojača. PPO je vrlo lagan, ali glomazan proizvod. Staklenka od 1 litre sadrži otprilike 500 grama praha pepela, a staklenka od pola litre sadrži 250 grama pepela, dok jedna obična čaša sadrži oko 100 grama pepela, te jedna kašika sadrži 6 grama pepela kako bi se lakše orijentirali prilikom doziranja. Kada unosite PPO pri pripremi tla, dodajte oko 700 grama do 1,5 kg ovisno o kiselosti tla. A najlakše ćete se orijentirati ako pod svaki gram dodate otprilike 3 kašike pepela. Te obavezno preko njega dodajte tanak sloj zemlje. Kao uobičajeno gnojivo, potrošnja pepela varira između 100 do 150 grama po kvadratu. PPO u prahu možete i rasuti na navlaženo tlo, nakon čega ga možete lagano rasporediti sa grabljama te zaliti. Paradajzu dobro odgovara i tekuće hranjivo, koje se priprema u količini od 100 grama praha pepela na 10 litara vode. Ostavite tu otopinu da stoji od 3 do 5 sati, te nakon toga koristite u omjeru od pola litre ispod 1 grma paradajza. Ali također kao prihranu i zaštitu ova otopina se može koristiti i folijarno, to jest preko lista. U ovu otopinu se prije korištenja može dodati i malo ekološkog sapuna kako bi se bolje zadržavala na biljci, te je potrebno obilno poprskati biljku kao zaštita i kao odbrana od različitih nametnika. Prilično je teško odrediti sastav samo pripremljenog hranjiva od pepela. Postotak hemijskih elemenata varira i ovisi o sastavu sirovine iz koje se PPO dobiva. U svakom slučaju nema potrebe brinuti da će biljke dobiti previše hranjiva. O načinu upotrebe i sastavu pepela od pojedine vrste drveta imate nekoliko različitih videa na našem kanalu, pa ih potražite. Često smo govorili da je vrlo važno s vremena na vrijeme odraditi analizu zemljišta u vrtu kako bi znali kojih elemenata nedostaje i kojih eventualno ima viška. Biljke paradajza iz tla iznose puno hranjiva i minerala, pa čak i uz idealan sastav tla potrebno je dodatno hraniti biljke. Ako je hranjivo kupljeno u trgovini, tada proizvođač naznačuje sastav, te je u ovom slučaju lako izračunati stopu hranjiva. Prekomjerna zasićenost prijeti biljkama samo ako se istodobno primjenjuje nekoliko vrsta hranjiva. Kada PPO koristite kao neovisno hranjivo, ne biste trebali brinuti zbog prevelike mineralne hranjivosti. Naravno, o primjeni pepela za zaštitu paradajza ćemo još govoriti, pa ukoliko već niste, zapratite naš kanal i kliknite na zvonce pored kako bi dobivali obavijesti o svakom novom videu. Uvijek to spominjemo i vrlo je važno znati da paradajz mora da se sadi duboko, jer kada je riječ o njemu, sve je u korijenu. Naime, paradajz pušta korijenje gdje god mu je stabljika zakopana. Čim stabljika dodirne zemlju, ona će pustiti bijelo sitno korijenje. Paradajz preko korijena, kao i svaka biljka, uzima iz zemlje ono neophodno za rast i razvoj.
Što dublje zakopate sadnicu paradajza, ona će razviti veći i jači korijen. Što više korijena ima, paradajz će moći da apsorbira više hranjivih materija i vode. Dodatni korijeni će pomoći biljci da ostane uspravna pod pritiskom vjetra. Ako rano posadite paradajz duboko u zemlju, on će ostati netaknut jer će ga zemlja zaštititi i od hladnog vremena i proljetnog mraza. Čak 2/3 biljke paradajza bilo bi preporučljivo staviti u zemlju da biste u potpunosti omogućili biljkama da razviju jak korijen. Jarak treba biti dubok oko 15 cm sa dužinom koja odgovara 2/3 visine biljke paradajza. Položite biljku na stranu pod blagim uglom tako da su gornji listovi izloženi, a ispunite ostatak jarka sa zemljom. Vrlo korisno je i obaviti malčiranje biljaka paradajza sa slamom, sjenom ili nekim sličnim prirodnim materijalom koji vam je dostupan. Na ovaj način zadržavati će se vlaga te će zalijevanje biljaka biti manje potrebno. Također spriječit ćete i rast korova. Nadamo se da su vam ovi savjeti bili korisni i da ćete ih koristiti kroz cijelu vrtlarsku sezonu koja je pred nama. Podijelite video sa prijateljima na društvenim mrežama kako bi i oni imali koristi od naših savjeta. Uz prirodne savjete uživajte u zdravim biljkama i zdravim plodovima.